Stolarija uvelike utječe na energetsku učinkovitost, zato je iznimno važno odabrati kvalitetan proizvod. Roplast je renomirana hrvatska tvrtka koja se bavi proizvodnjom i ugradnjom aluminijske i PVC stolarije. Na tržištu smo prisutni dugih 30 godina, što je zapravo rezultat stalnog usavršavanja i prilagodbe najnovijim tehničkim dostignućima. Iza nas je na tisuće zadovoljnih klijenata koji svjedoče o našem predanom radu i povjerenju kojeg smo izgradili kroz godine. Poslovanje firme Roplast temelji se na obiteljskoj tradiciji, konstantno ulaganje u firmu, u proizvodne pogone, u ljude. Došli smo na nivo da danas možemo odraditi velike projekte, to je znači ponos naše cijele obitelji i kompletnog poslovanja firme Roplast u zadnjih 30 godina. Prošle godine otvorili su novi proizvodni pogon u kojem koriste inovativnu tehnologiju za savršen spoj. Od noviteta ove godine posebno bi istaknula novu proizvodnu PVC liniju Graph Synergy. Najnovija generacija te linije donosi nam kompletnu automatizaciju procesa, dakle od rezanja profila i ojačanja pa sve do savršenih puteva koji se rade u biti tom V-Perfect tehnologijom patentiranom od strane Graph Synergy. Ova jedinstvena tehnologija potpuno uklanja vidljiv zavareni spoj u kutovima PVC stolarije, postavljajući nove standarde, a njegova primjena nema ograničenja. Roplast je koristi na svim svojim projektima. Želimo svojim kupcima pružiti ono najbolje. Znači, želimo biti u korak s potrebama i željama tržišta, kao i udovoljiti nekakvim raznim zahtjevima za koje nam je bio taj stroj potreban. Radimo s jako puno individualnih investitora, ali isto tako radimo i s nekim većim tvrtkama poput Infobipa, Valamara, Kermas, Momperin i slični. No, voljela bi napomenuti kako nikad nismo odbili male poslove dok smo radili velike, te da je zapravo to plod kontinuiranog rada naše obitelji te politike neodbijanja poslova. A takva politika traži bogatu ponudu koja odgovara na sve zahtjeve tržišta. Kod proizvoda danas kupci najviše traže da on bude kvalitetan, da je modernog dizajna, odnosno da može udovoljiti njihovim potrebama i dosta u zadnje vrijeme je bitan i širok raspon boja. Roplast je svog pouzdanog partnera pronašao u Dekeniku. Roplast surađuje s Dekenikom od 2019. godine. Pri uvođenju sistema Dekenik Elegant vodili smo se kriterijima brze isporuke, pouzdanosti same tvrtke, kvalitete proizvoda, kao i dostupnosti materijala. Ponosni smo na dugogodišnju uspješnu suradnju sa Roplastom. Evo ove godine dijelimo i obljetnicu, obzirom Dekenik Hrvatska slavi 20 godina uspješnog poslovanja u Hrvatskoj. Dekenik Hrvatska, nama je cilj biti pouzdan partner našim kupcima, odgovoriti na sve zahtjeve tržišta i pružiti najbolju uslugu. Upravo zato Dekenik PVC profili ističu se ne samo svojim kvalitetom, nego i različitim izvedbama dizajna, pa tako mogu odgovoriti svakom stilu gradnje, bilo da se radi o industrijskom, modernom, tradicionalnom ili klasičnom. I također naši profili mogu doći u 57 različitih boja. Kako bi to osigurali našem tržištu, prošle godine smo u Donjoj Bistri, nadomak Zagreba, otvorili novi proizvodno-poslovni pogon za laminaciju profila, koji ujedno je najveći u ovom dijelu Europe. Tako da iz tog pogona možemo odgovoriti i na sve zahtjeve naših kupaca, ali i tržišta. Uvijek smo se vodili idejom da svaki kupac bude zadovoljan, da su, kako bi moj otac rekao, i nemoguće situacije i izazovi, te da zapravo za svaki slučaj moramo naći rješenje. PVC stolarija sada je modernog i minimalističkog dizajna, a može se prilagoditi svakom projektu.